Nakon jučerašnje sjednice Gradske skupštine i aktualnih tema, zagrebački HSLS vratio se komunalnim problemima u metropoli. Zagreb nije samo špica i centar grada, Zagreb su i svi ostali kvartovi. Nažalost, svi ostali kvartovi u gradu Zagrebu puni su problema komunalnih, nakupljenih. Nakupljalo se cijeli niz godina, nije samo kriva ni aktualna vlast. Nažalost, ona je i nastavila taj trend nebavljenja komunalnih problema, što vi se čak mi se čini da je jedan dio se problema i produbio. A jedan od takvih problema je potok Črnomerec, gdje su radovi počeli još 2008. godine. Milan Bandić, proglasivši elementarnu nepogodu 2,5 km iznad ovoga, pod tom izlikom probio je cestu, proveo je kolektor, građani grada Zagreba, to su platili 120 miliona kuna, više nego da smo radili Dalmatinu 2 km. 14 godina iza, ovaj projekt nije zaživio. Kanalizacija u kojoj je utrošeno ovi silni novci nije spojena nigdje, ne služi nigdje, ničemu, a ova servisna cesta koja je trebala postati jedna od najljepših zagrebačkih šetnica je zapravo devastirana i zapuštena. Klasić je istaknuo kako je nova gradska vlast obustavila komunalne akcije na šetnici uz potok. Ona ima potencijala postati takozvani možda čak i zapadni Maksimir, mjesto gdje će se zapravo svakodnevno uživati tisuće građana, Zagrepčana i Zagrepčanki, pogotovo stanovnika Črnomerca. Ja mislim da su stanovnici Črnomerca i uz to da njim se riješi konačno pitanje komunalnih priključaka za preko 7000 građana zaslužili da imaju i jednu zonu rekreacije. Građani su prikupili 300-tinjak potpisa kojima traže uređenje dječjeg igrališta uz samu šetnicu. Prije 2 godine sredstva, financijska sredstva su bila osigurana. E sad, moje pitanje se nastavno nastavlja na sljedeće. Gdje su ta sredstva? Zašto se dječje igralište ovoga momenta ovdje ne naredi? Evo, to ja postavljam pitanje u ime svojih sugrađana koji su ovdje prisutni i koji su meni potpisali, jer se osjećam obvezan da to jednostavno ispunim u konačnici za budućnost naše djece, naših unuka i ostalih. Predstavnik stranke Fokus Vedran Jerković upozorio je kako osobama u invalidskim kolicima nije omogućen ulaz na šetnicu. Mogu čak imati razumijevanja za neke probleme koje je ova gradska vlast naslijedila, ali za ovakve neke stvari koje se mogu riješiti doslovno u par dana, zaista bih vas zamolio, gospodo iz Možemo, dajte se primite posla i okanite se više ideologija, duginih zastava, bojanja klupica, patetičnih statusa do gradonačelnice kak su u 3 sata ujutro u uredu i ne znam nija šta, nego dajte se primite posla i nama koji zaista imamo objektivne probleme, a pogotovo zbog ovakve djece, lijepo vas molim, dajte se pokrenite, evo za početak, dajte nam omogućite da možemo uopće ući sa invalidskim kolicima na šetnicu.